I pokrenuti sa samim predavanjem. Još jednom dobar dan. Hvala vam svima što ste se priključili na predavanje. Moje ime je Franjo Lovro-Popović. Kao što vidite, za one koje još ne znaju, znači ja sam pružatelj podrške na Nacionalnom pozivnom centru za žrtve kaznenih djela i prekršaja. Samo par riječi za početak. Znači, kao što ste mogli vidjeti, ovo predavanje se snima. Dakle, ukoliko ne želite da se vas snima, odnosno vaše lice, molim vas da ugasite kameru. Isto tako, molit ću vas da za vrijeme predavanja držite svoje mikrofone ugašenima. Imat ćemo vremena kada ćete moći postavljati pitanja i kada ćemo moći i međusobno razgovarati, pokrenuti neku diskusiju ako za to ima želje i volje. A do tada molim vas da zbog kvalitete zvuka i snimke držite svoje mikrofone ugašenima. Isto tako podsjetit ću vas da ukoliko to do sada još niste učinili, da se preimenujete u samom Zoomu, znači na samom predavanju, sa svojim imenom i prezimenom kako bismo što lakše mogli voditi evidenciju ljudi koji su nam došli na ovo predavanje i kako bismo vam na temelju toga mogli i dostaviti relevantne dokumente. Za vrijeme ovog predavanja, tamo negdje pred kraj, dobit ćete i potpisnu listu u chat i evaluaciju ovoga predavanja. U samoj potpisnoj listi, znači imati ćete mogućnost se potpisati i naznačiti ukoliko je vama potrebna potvrda da ste sudjelovali na ovom izlaganju. Ovo predavanje nije prijavljeno komorama, znači niti jednoj, no sa potvrdom koju ćete dobiti od nas po završetku ove edukacije to možete učiniti sami. Nadalje, evo samo par riječi o samom Nacionalnom pozivnom centru, s obzirom da vidim da ima nekih starih lica, ali puno je i novih. Znači, za vas koji se uključujete na ova predavanja po prvi puta, onda samo par informacija o nama. Znači, Nacionalni pozivni centar je nacionalna linija za žrtve kaznenih djela i prekršaja, pokriva sva kaznena djela i od 2020. znači od 11. mjeseca 2020. radi od 0 do 24, 7 dana u tjednu, znači blagdane, vikende, praznike i sve ostale dane. Znači, dostupni smo na našem broju 116 006 kojeg možete vidjeti i iza mene. Znači, ovo predavanje je dio ciklusa, ali isto tako je i zasebno predavanje. Znači, ono što danas obilježavamo je Europski dan zaštite žrtava kaznenih djela, znači 22.2. Europski je dan zaštite žrtava svih kaznenih djela i cilj ovog dana je upravo promocija i podizanje svjesnosti o rizicima za žrtve različitih kaznenih djela i načinima na kojima im se pruža pomoć i podrška. Nacionalni pozivni centar naravno ima tu svoju ulogu kao nacionalna linija koju mogu kontaktirati u bilo kojem trenutku za relevantne pravne i praktične informacije, emocionalnu podršku, a isto tako i upućivanje na druge relevantne organizacije i institucije koje mogu sa njima dalje raditi ukoliko za to postoji potreba. Evo, znači ovo je ciklus predavanja kojeg je Nacionalni pozivni centar započeo već prije sada 3 godine, znači početkom 2021. i nastavljamo i dalje na otprilike mjesečnoj bazi, održavamo različita predavanja. Pa evo, moje veliko zadovoljstvo vas sve danas još jednom pozdraviti i zahvaliti vam za dolazak na ovo nešto duljeno inače predavanje. Današnja tema pod nazivom Nevidljivi kriminalitet, opasnosti na internetu i izazovi za žrtve je predavanje koje sam pripremio i koje će se baviti znači različitim oblicima cyber kriminaliteta, odnosno kibernetičkog kriminaliteta, kriminaliteta na internetu, na društvenim mrežama i na svim ostalim mjestima gdje se susrećemo sa nekim komunikacijskim i telekomunikacijskim uslugama. Pa evo, za početak, znači, zašto uopće ova tema, koja je relevantnost ove teme i zašto o njoj upravo danas pričamo? Znači, kao što sam već napomenuo, danas je Europski dan zaštite žrtava svih kaznenih djela.
Znači, ako ste bili, a vidim da neki od vas već jeste, ranije bili na našim predavanjima, znate da su naša predavanja često vezana uz rodno uvjetovano nasilje. Danas je evo jedna tema koja nije rodno uvjetovana, znači ovo je tema općeg kriminaliteta koji pogađa sve. Znači, želja s ovim predavanjem je upravo podizanje svjesnosti o problematici koja je kibernetički kriminalitet i njegovi različiti oblici. Kako smo uopće došli do tu gdje jesmo, a ideja je naravno i da vi nešto korisno i praktično dobijete iz samoga predavanja. Dakle, ono što danas možete očekivati, osim ovog klasičnog predavanja gdje ćemo vas upoznati sa brojnim aspektima kibernetičkog kriminaliteta, neke zakonske regulative, tako i neke praktične informacije, savjeti kako se zaštititi i što učiniti u slučaju da smatramo da smo možda upravo mi žrtve kibernetičkog kriminaliteta. Brojni sudionici ovdje, vjerujem, i rade direktno sa osobama, sa ljudima koje su u povećanom riziku ili same jesu žrtve da se upravo ovako nešto dogodi i njima. Pa je nekako je cilj da ako ne učite samo za sebe, učite za druge osobe kojima bi ovakve informacije mogle biti od koristi. Znači ono što svjedočimo je da se broj kibernetičkog kriminaliteta, odnosno kaznenih djela koja se događaju putem društvenih mreža, putem interneta, putem e-maila i ostalih komunikacijskih kanala povećava. I to je posebno uočljiv napredak u posljednjih 3 do 4 godine. Tako negdje možemo govoriti o vremenu prije korone i poslije korone, s obzirom da od 2020. je sve više ljudi i sve češće bilo na svojim računalima, na društvenim mrežama i što zbog posla, što zbog provođenja slobodnog vremena, što zbog neke komunikacije. Tako se nažalost i povećao rizik da sve veći broj ljudi postanu žrtve ovakvih kaznenih djela. Ono što je važno naglasiti odmah na početku je da ova vrsta kaznenih djela i kibernetički kriminalitet kao takav nema neku specifičnu populaciju koja je nužno jedina koja je u riziku da bude žrtva takvog kaznenog djela, već da je vrlo raširena i da može pogađati različite skupine društva. Kao što ćete i čuti i vidjeti za vrijeme ovog predavanja, znači ne postoje neke značajne karakteristike, odnosno razlike u tome koga ova vrsta kriminaliteta pogađa, međutim određene skupine jesu ranjivije za nju. Dakle, počet ćemo od najšireg pojma, to je što je uopće kibernetički kriminal ili kibernetički kriminalitet. Kada gledamo neki povijesni razvoj zapravo, kako smo uopće došli do kibernetičkog kriminaliteta, njega svrstavamo takozvane nove vrste kriminaliteta. Znači, to ne znači da on prije nije postojao, već da se njegova mogućnost širenja i razvoja događa tek uz razvoj tehnologija, komunikacijskih tehnologija. Ali brojni dijelovi onog što danas smatramo kibernetičkim kriminalitetom su u nekoj svojoj ranijoj formi postojali i prije. Znači, kaznena djela koja danas čine počinitelji putem interneta i prije su mogli činiti uživo, znači u fizičkom obliku, i danas takva kaznena djela i dalje postoje, međutim one su i napredovale i evoluirale u ove neke nove vrste kriminaliteta koje pogađaju onda sve veću i sve širu populaciju u svijetu. Ono što je specifično za kibernetički kriminal je da nema jedinstvenu definiciju. Kibernetički kriminal je započeo od neke ideje, prvo kompjuterskog kriminaliteta, znači nešto što se događa samo na pojedinom kompjuteru, nešto što se događa samo na određenoj mreži, a s vremenom vidjet ćemo postao je i puno širi i puno opsežniji pojam
koji mora zahvatiti i jako velik broj kaznenih djela za koje možda niti ne smatramo da su onako osnovni dio tog kriminaliteta, ali baš zato što se tehnologije toliko brzo razvijaju i zato što se toliko naglo mijenja situacija i broj ljudi koji se koristi internetom, mora postojati određeno fluidno shvaćanje kibernetičkog kriminaliteta koji dozvoljava zapravo da se ta definicija proširuje na nove i razvijenije, specifičnije oblike kriminaliteta kako se oni razvijaju. Naravno, puno toga što danas smatramo kibernetičkim kriminalitetom prije nekih 15-ak, 20 godina možda nismo mogli niti zamisliti da će spadati ili da će uopće biti neka mogućnost kaznenog djelovanja. A, Kao što svi znamo, značaj dobiva od 90-ih godina prošlog stoljeća, iako su kompjuteri postojali i ranije, naravno 60., 70., 80., već su postojale određeni serveri, kompjuteri koji su se koristili, međutim tek sa popularizacijom i pojeftinjenjem komunikacijskih tehnologija, računala, laptopa, kompjutera, kibernetički kriminalitet na neki način postaje dostupniji, odnosno lakše ga je činiti i sve veći broj ljudi ima pristup i time mogu biti žrtve. Kibernetički kriminalitet, iako nema jedinstvenu funkciju, možemo nekako definirati kao ona kaznena djela koja nije moguće počiniti bez posebnog stručnog znanja ili samo ona kaznena djela koja ne bi mogli počiniti bez korištenja računala. Iako računalo više nije jedini izvor načina na koji se čine kaznena djela, na koji se čini kibernetički kriminalitet, danas to sve češće postaje i mobitel, pametni telefoni, aplikacije i slično. Ali ideja ostaje ista. Dakle, potrebno je određeno stručno znanje i da su to neka kaznena djela koje činimo korištenjem računala i digitalnih tehnologija. Već sam ranije spomenuo, oni su nadogradnja i nastavak nekih starijih kaznenih djela, pa imamo brojna kaznena djela koja su prije bila puno manja i puno manje relevantna, a zatim su sa početkom komunikacijskih tehnologija i kaznenih djela koje se događaju putem interneta prvo preuzela velik dio procesuiranja nekih kaznenih djela koje su se događala putem interneta, a kasnije su i potpuno zamijenjene ili nadograđena kako bi i što specifičnije dohvatila kaznena djela koja se događaju na internetu. Evo, ja bih za početak vas prije nego što vas pitam ovo pitanje, postavio bih vam pitalicu, a to je prva pitalica koju ćemo imati danas. Želio bih vas više upoznati i saznati jeste li vi do sada sudjelovali na predavanju slične tematike, odnosno ovo je samo način na koji želim čuti i vidjeti koliko ste do sada upoznati sa ovom temom. Evo, i odgovori su stigli u vaš otprilike 31%, znači od gotovo 1/3 do sada je sudjelovala na nekom predavanju slične tematike i donekle ste upoznati sa ovom temom. Vas 70% do sada nije sudjelovalo na sličnim predavanjima, pa evo, nadam se da će i onda biti informacija za vas koji ste novi, za vas će sigurno biti i nekih novih informacija i to što možete doznati, a za vas koji ste već ranije sudjelovali, evo nadam se da ćete nadograditi neko svoje znanje ili ponovo se osvijestiti na neke opasnosti koje se mogu događati na internetu. Evo, zamolio bih vas sada da malo sudjelujete, da i vas potaknem na interakciju. U chatu, znači, možete napisati što za vas znači kaznena djela, koje su vaše neke asocijacije ili kaznena djela možda na koja pomislite kada se kaže kaznena djela na internetu. Evo, što god vam padne na pamet, slobodno upišite, nema točnih i netočnih odgovora.
Znači, bilo što vam padne na pamet kada čujete kaznena djela na internetu, neka vaša mišljenja, dojmovi, ideje. No, jedna nam se Desa nam je odgovorila prevara, tako je. To je nešto što usko vežemo sa kaznenim djelima na internetu. Online uhođenje, uznemiravanje, doxing, zloporaba snimke spolno eksplicitnog sadržaja. Tako je, krađa identiteta, krađa podataka, osvetnička pornografija, osobnih fotografija bez dozvole, cyberbullying. Evo, pričekat ću još malo ako još neko ima nekih ideja ili još nešto što želi, što se sjeća, što im je možda specifično. Evo, ja ću zahvaliti vama koji ste phishing napadi, evo, hvala, što ste podijelili i neka svoja mišljenja, grooming. Tako je. Znači, samo iz ovih odgovora već možemo vidjeti koliko je širok upravo taj spektar kaznenih djela na internetu. Znači, oni ne samo da mogu, nego i pokrivaju vrlo širok spektar kaznenih djela kao što su upravo što smo rekli, od osvetničke pornografije do krađe podataka, phishing napada, znači kaznena djela koja su vezana za seksualne delikte kao što je zloporaba snimke spolno eksplicitnog sadržaja, a sada ću vam ih i nešto detaljnije predstaviti, tako da ćemo proći kroz različita kaznena djela koja u Hrvatskoj postoje i koja su vezana upravo za internet. No prije toga krenut ćemo još šire sa nekom europskom legislativom i govorit ćemo o tome zašto je uopće važno da postoji europski, odnosno svjetski neki međunarodni zakonodavni okvir. Generalno kada govorimo o cyber kriminalitetu, tu moramo shvatiti da je ono što je specifično kod ove vrste kriminaliteta je da on nije lokaliziran na samo jednome mjestu. Dakle, počinitelj nekog kaznenog djela može biti bilo gdje u svijetu. Može se nalaziti u potpuno drugoj državi, na drugom kontinentu i svejedno imati pristup i zapravo tu mogućnost učiniti nekoga žrtvom kaznenoga djela. Upravo to znači da upravo ta umreženost, povezanost i neki transnacionalni okvir označava da je nemoguće regulirati kibernetički kriminalitet i kriminalitet na internetu putem samo individualnih država. Jer, na primjer, ako Hrvatska nešto proglasi kaznenim djelom, nešto smatra da je kažnjivo, a neka druga država, na primjer, to ne učini, ukoliko nema nekog međunarodnog okvira i nekog međunarodnog načina na koji se usklađuju prikupljanje podataka, suradnja i rad na rješavanju nekih kaznenih djela putem interneta, ne bi niti bilo moguće procesuirati počinitelja određenih kaznenih djela. To je problem koji i dalje postoji, znači postoje određene države koje ne sudjeluju u međunarodnim konvencijama i time zapravo predstavljaju neku slabu točku procesuiranja ovakvih vrsta kaznenih djela. Kada govorimo o nekom najvažnijem dokumentu, nekom koji je zapravo postavio temelje za daljnje rad i razvoj i suradnju na ovom području, govorimo o najpoznatijoj konvenciji o kibernetičkom kriminalu, koja se još naziva i Budimpeštanska konvencija. Potpisana je još 2001. godine. Znači, to je konvencija koju je pokrenuo, odnosno za koju je odgovorno Europska komisija, odnosno ne, Europska komisija koja je još u 90-ima krenula sa istraživanjima o tome kako olakšati suradnju između država članica i kako osigurati da upravo ta transnacionalna komponenta ne bude zapreka za osiguravanje i pomoć žrtvama, ali i kako bi osigurali da se procesuiraju počinitelji kaznenih djela.
Znači, ova konvencija i nije samo jedan dokument, ona zapravo predstavlja cijeli okvir na koji se postavlja i na koji se organizira rješavanje kibernetičkog kriminaliteta, kako u Europi, tako i puno šire. Ono što Budimpeštanska konvencija čini je ona kriminalizira određena ponašanja na internetu, postavlja neke zakonske okvire temeljem kojih se postavlja mogućnost procesuiranja i čuvanja podataka kako bi se moglo naknadno, ukoliko se ne može u tom trenutku, doći do informacije o samom počinitelju. Isto tako stvara mogućnost međunarodne suradnje i sinkronizira nekako to što države smatraju kibernetičkim kriminalitetom. Ova je konvencija i dva puta nakon toga nadograđena sa svoja dodatka, a to su protokol u slučaju ksenofobnih i rasističkih ponašanja, te protokol o povećanoj suradnji i dijeljenju podataka koji je evo zadnje ni 2 pune godine na snazi. Hrvatska je jedna od potpisivača ove konvencije. Ratificirali smo je još 2003. i ona je stupila na snagu. Tako da se Hrvatska aktivno i bavi kibernetičkim kriminalitetom još od početka 2000-ih. Danas je oko 69 zemalja potpisnika i 24 zemlje su još promatrači ove konvencije. To znači da oni usklađuju svoje zakonodavstvo, aspekte i surađuju dalje na procesuiranju kaznenih djela, a isto tako dogovorili su i koje su neke temeljne bazične premise na temelju kojih se onda dalje može razvijati zakon. Moguće je doslovno ugraditi ovu konvenciju direktno u zakon, samo preuzeti te osnovne elemente, a moguće je i naravno detaljnije razviti to dalje. Ona je originalno nastala upravo zbog zabrinutosti država, zbog mogućnosti da se elektroničke informacije koriste za kaznena djela i nemogućnosti procesuiranja u pojedinim državama. Ono što ju ojačava je upravo to što na tu osnovnu konvenciju su onda dodani i drugi pravni akti koji su ojačali i detaljnije pojasnili o čemu se radi. Tu govorimo o dvijema direktivama Europske unije. Znači, prva velika direktiva iz 2016. NIS direktiva se zove, koja govori o mjerama za zaštitu u kibernetskom prostoru. Ova je direktiva zapravo imala za cilj nadograditi konvenciju i ojačati sigurnost unutar Europske unije. Ona je nadopunjena sa još jednom direktivom, a od kraja 2020, znači od početka 2023. donesena je ova nova direktiva iz 2022. o mjerama za visoku zajedničku razinu kiber sigurnosti širom Europske unije. Ovom trećom direktivom zapravo je prva stavljena izvan snage i dodatno su ojačani određeni aspekti zaštite i kako se procesuira kaznena djela. Između ostalog, ono što je doprinijela ova nova direktiva Europske unije, koja se evo upravo i implementirala u hrvatski zakon, što ćemo i spomenuti, znači Hrvatska je implementirala ovu direktivu sa 15. veljače ove godine, znači sada prije tjedan dana na snagu je stupio zakon o mjerama za zajedničku razinu kibersigurnosti u Hrvatskoj. Znači, ona isto tako potiče i stvaranje strategija za zaštitu na internetu. Dakle, svaka nacionalna vlada mora donijeti određenu strategiju koja nadograđuje strategiju Europske unije o zaštitu na kibernetskom prostoru od 2020. do 2025. koja je trenutno na snazi. I isto tako mora imati specifično tijelo ili osnovati isto koje je nadležno za nadzor provođenja sigurnosti na internetu. Hrvatska to tijelo već ima.
i spomenut ćemo ga nešto kasnije, znači koje je nadležno za procjenu uspješnosti implementacije i daljnju implementaciju ovog zakonodavnog okvira. Kao što sam spomenuo, evo u Hrvatskoj je novi zakon o kibernetičkoj sigurnosti stupio na snagu sa 15. veljače 2024. Između ostalog, ono što su neke novine je da su označili i posebno relevantna područja za nacionalnu sigurnost, odnosno ono što smatramo nekim vitalnim sigurnosnim elementima Republike Hrvatske i načine na koji ćemo mi štititi takve ta područja od nekog kriminaliteta koji se može dogoditi. Znači to su područja energetike koje se onda dalje dijeli na plin, naftu i tako dalje. Promet koji se opet dijeli na brodovni promet, cestovni promet, zračni promet, bankarstvo, odnosno upravljanje financijama. Ovo je nešto bliže i važnije možda za ono što ćemo dalje pričati. Dakle, ne štiti samo banke, već i osobne podatke ljudi u bankama, naše bankovne račune i osobne podatke koje mi predajemo kako bi mogli prometovati bankarski. Štiti financijsko tržište kao što su burza i i slične transakcije. Pokriva zdravstvo, znači ono što je posebno važno s obzirom da je izrazito velika količina naših osobnih podataka i digitalizirana i stavljena na jednu lokaciju i upravo pristupom znači zdravstvenim nekim povijesti bolesti i zdravstvu može se doznati izrazito puno o samoj osobi i kao tako je vrlo osjetljivo za sigurnost države. Dalje su neki elementi koji se odnose na dopremanje nekih osnovnih potreba za građane, znači vodovod i otpadne vode, i isto tako imamo digitalnu infrastrukturu. Znači digitalna infrastruktura se odnosi na sve što sve naše podatke koje država stavlja i kojima upravlja putem interneta. Naše nadzorno tijelo, znači tijelo koje postoji još od sredine 2000-ih godina je CERT. CERT-HR je nacionalno tijelo za kibernetičku sigurnost i oni su evo i vrlo korisni i vrlo praktični. Možete i pogledati što sve dijele jer dijele neke vrlo korisne i praktične informacije o zaštiti na internetu za obične građane, a isto tako i pružaju pomoć i podršku znači središnjim tijelima i organima u zaštiti naših informacija i podataka kako ne bi mi sami ostali oštećeni. Sada ćemo napraviti pregled kaznenih dijela u Republici Hrvatskoj, znači po našem kaznenome zakonu, koji se odnose na kaznena djela koja se događa na internetu. Sami ste već bili navodili i spomenuli, na primjer, prijevare, seksualna kaznena djela, znači vezano za grooming, vezano za iskorištavanje slika, za zvukovno snimanje i slično. Međutim, kaznena djela koja se mogu dogoditi na internetu su naravno puno šira. I dobro je osvijestiti koliko je to zapravo različita skupina kaznenih djela i koliko različitih aktivnosti ono pokriva kako bi i nama bilo jasnije da je ovaj problem zaista relevantan i da se s njim treba ozbiljno baviti. Znači, kaznena djela koja su posebno naglašena u hrvatskom kaznenom zakonu, znači imamo glavu 25. znači kaznenoga zakona koja se odnosi na kaznena djela protiv računalnih sustava, programa i podataka. Ova je glava donesena, odnosno napravljena sa KZ-om iz 2013. godine i ona pokušava na jedno mjesto staviti specifična kaznena djela koja se mogu dogoditi i počiniti samo isključivo putem računalnih sustava. Znači, to je neovlašteni pristup. Neovlašteni pristup pokriva pristup osobnim podacima, informacijama i uspoređuje se sa povredom nepovredivosti doma. Znači, na primjer, smatra se jednako kao da je vama netko došao u dom
i uzeo neke osobne podatke. Jer nije samo da je povrijeđeno neko pravno dobro, već se došlo do nekih osobnih podataka do kojih to osoba nije htjela da se dođe. I ovdje je važno naglasiti da se tu ne radi o kaznenom djelu ukoliko je žrtva samostalno predala i dozvolila osobi da pristupi tim informacijama. Em, znači, tu je ključan dio upravo taj računalni sustav i da je to pristup nekim digitalnim informacijama. E, Osim toga, znači dalje imamo ometanje rada računalnog sustava. Znači, to su kaznena djela kojima se sankcionira nekakvo ometanje računalnog sustava, podataka ili programa koji se šalju ili komunikacije koja je inače između osoba. Ovdje, na primjer, može biti ometanje rada banke ili servera nekakvog koji postoji. Ovo je kazneno djelo inače i definirano upravo konvencijom Budimpeštanskom i jednoj od temeljnih i osnovnih kaznenih djela kada govorimo o računalnom kriminalitetu i kiberkriminalitetu. Znači, ovo je ono što mi često u nekoj laičkoj literaturi ili kada gledamo strane serije je onaj DDoS napad, odnosno bombardiranje nekog sustava velikom količinom prijava i informacija kako bi cijeli sustav pao i ne bi mogao pružati informacije ili ne bi mogao komunicirati sam sa sobom. Isto tako može se raditi o, ne znam, brisanju podataka, unosom, oštećenjem takvih podataka ili namjernim kopiranjem lažnih podataka kako bi se uništila vjerodostojnost takvog sustava. Nakon toga imamo neovlašteno presretanje računalnih podataka. To kazneno djelo odnosi se na jednostavno presretanje informacija koje se šalju između dvije stranke i treća strana koja ih neovlašteno sluša ili uzima i koristi protiv prve dvije stranke. Nakon toga možemo otići na neka druga kaznena djela kao što je upravo računalno krivotvorenje. Računalno krivotvorenje je kazneno djelo koje se veže za, za širenje informacija. Isto je tako definirano konvencijom i znači kada je u neko računalo stavljen program kako bi preuzeo informaciju i činjenice ili učinio neke informacije nedostupnima u njemu. Znači, može biti za krivotvorenje nekih postojećih dokumenata i stvaranje nekih digitalnih verzija ili da bi kreirali neki dokument ili krivotvorili novac, vrijednosne papire, isprave ili neke druge dokumente koji su relevantni na tom sustavu. Računalna prijevara. Računalna prijevara je nekako laički najčešća vrsta kaznenoga djela koje i prijavljuju građani. Znači, to su zapravo vrlo općeniti oblici manipulacije, bilo da je to unošenje, brisanje ili uništavanje nekakvih osobnih podataka, ali isto tako one koje uzrokuju gubitak imovine i ili pribavljanje financijske dobiti i slično. Prvenstveno je cilj znači da se otuđi nekakva dobit, financijska korist ili dokumenti i preda se drugoj osobi i oni se smatraju najbrojnijim vrstama računalnih zloporaba i to svuda u svijetu zato što su toliko široki i toliko, ajmo reći, jednostavni da ih se ne treba činiti sa jako puno znanja i iskustva, pa i velik broj kaznenih djela upravo spada u tu skupinu. Zloporaba naprave, znači u pogrešne svrhe korištenje
nečijih tuđih podataka i informacijskog sustava, ulazak u njih i njihovo znači korištenje za osobnu dobit, te postoji mogućnost da se sva ta kaznena djela smatraju i težima ukoliko se to počini na štetu nekog javnog dobra ili države. Kaznena djela koja se dalje mogu počiniti putem interneta odnose se na kaznena djela vezano za privatnost. Znači, ovo su kaznena djela koja možda ne smatramo posebno relevantnima, ali tu sada ima jako puno novih kaznenih djela i jako puno slučajeva kada se upravo ova kaznena djela sve više i više iskazuju. Znači tu spadaju to je 14. glava Kaznenoga zakona i to je povreda tajnosti pisama i drugih pošiljki. To se odnosi isto kao što je i fizičko pismo, tako je i nečiji email i email adresa, neovlašteno čitanje ili korištenje tih podataka se smatraju povredom tajnosti. Tu imamo i ova kaznena djela koja se odnose na zvučno snimanje i prisluškivanje, slikovno snimanje i nedozvoljenu uporabu osobnih podataka. Zvučno snimanje i prisluškivanje se odnosi na kaznena djela kada se osobu bez njihovog znanja ili putem nekih malware, znači zloćudnih softvera, snima, prisluškuje ili se upada u sami sustav kako bi se slikale i snimale te osobe dok su za računalom ili dok koriste neke dokumente na računalu. Isto tako za slikovno snimanje, znači postoji ono što zovemo spyware, odnosno posebne aplikacije za praćenje toga što se događa. I uporaba osobnih podataka, dakle lažno predstavljanje kao druga osoba sa ciljem uzimanja osobnih informacija, podataka i onda obeštećenje osobe čiji su podaci ukrani. To je ono što bi još nazvali krađom identiteta putem interneta, tako da tu spadaju brojna kaznena djela i brojne akcije u kojima se uzimaju osobni podaci, o čemu ćemo govoriti u sljedećem dijelu, kako do toga dolazi i kako to spriječiti. Osim toga imamo kaznena djela koja se mogu još počiniti putem interneta. Tu imamo kaznena djela protiv časti, odnosno 15. glavu Kaznenoga zakona, uvredu, sramoćenje, klevećenje. To mislim da ne trebam posebno objašnjavati jer je svima prilično jasno o kakvim se kaznenim djelima radi. Znači putem interneta dijeljenje nekakvih sramotnih, lažnih, neistinitih informacija sa ciljem gubitka poštovanja prema određenoj osobi. Isto tako tu imamo kaznena djela protiv javnog reda iz 30. glave Kaznenog zakona, što je javno poticanje na nasilje i mržnju. Ovo izgleda dosta izvan konteksta ovdje, ali javno poticanje na nasilje i mržnju je način na koji se u hrvatskom zakonodavstvu procesuira govor mržnje. I govor mržnje je upravo najčešće putem interneta. Tako da se javno poticanje na nasilje i mržnju ovdje odnosi na dijeljenje nekih rasističkih, ksenofobnih, homofobnih ili nacionalističkih elemenata koji vrijeđaju ili obezvrijeđuju druge nacionalnosti, etničke manjine, rodne manjine ili bilo koju drugu zaštićenu kategoriju po hrvatskome zakonu. I iako nije jedino putem interneta, posebno je prevalentno ovdje. Znači, ovo je kazneno djelo isto tako vezano za konvenciju, odnosno za njezin prvi dodatak. Potom imamo kaznena djela koja su vezana za sadržaj. Dakle, kaznena djela koja sadržajno se čine putem interneta i koji predstavljaju kazneno djelo upravo zbog svojeg sadržaja, ne zbog toga kako se čine. Znači tu spadaju naprimjer svi elementi dječje pornografije kao što su
kazneno djelo iskorištavanje djece za pornografiju, za pornografske predstave, ali isto tako i ovo novo, relativno sada još kazneno djelo, zloporaba snimke spolno eksplicitnog sadržaja. Znači to pokriva cijeli spektar seksualnih kaznenih djela koji se odnosi na djecu, često na žene i ima i rodno uvjetovanog nasilja vezano pogotovo za za dijeljenje snimke spolno eksplicitnog sadržaja. Znači, to pokriva sve ovo što ste i naveli, grooming, na primjer, posjedovanje, dijeljenje sadržaja ili tjeranje nekoga na gleda taj sadržaj i slično. Zloporaba snimke spolno eksplicitnog sadržaja je ono što još zovemo često i osvetnička pornografija, znači dijeljenje nečijih osobnih slika, videa bez njihovog dopuštenja na društvenim mrežama, na internetu, u javnosti. I isto tako ono što spada pod kaznena djela vezana za sadržaj koji se čini putem interneta, isto imamo i kazneno djelo terorizma, znači iz članka 97. I ovdje se specifično govori o cyber kriminalite, cyber terorizmu, odnosno onoj vrsti terorizma koji upravo gađa one neke osnovne elemente zaštite određene države. Što smo spominjali da svaka država treba odrediti što su i kako će ih zaštititi, znači bilo kakve napadi na takvu infrastrukturu se po hrvatskom zakonu smatra terorizmom i definirano je u kaznenom zakonu. Ok. Sada kada smo prošli, znači ovaj prvi dio koji je neki zakonski okvir, što to znači, koja su to sve kaznena djela, ja bih vas pitao kako izgleda činjenje kaznenih djela na internetu. Tu prvenstveno vam želim postaviti pitalicu, a naša pitalica tu se odnosi na to jeste li se do sada susreli s nekim oblikom krađe osobnih podataka na internetu. Znači, jeste li uopće do sada bili u kontaktu ili vi osobno ili barem čuli za njih? Evo, hvala vam svima na odgovoru. Slično ste kao i u prvoj pitalici. Vas je sada 40%. Franjo, oprosti na prekidu, ako može samo mikrofon spustiti. Pardon. Evo da ponovim, znači evo hvala što ste odgovorili. Vas 40% je ovog puta odgovorilo da jeste bili u kontaktu, da ste se susreli sa nekim od oblika krađe osobnih podataka. Vas 61% reklo je da do sada niste bili u kontaktu. Evo, drago mi je čuti da niste bili u kontaktu, nadam se da ni nećete. Ali evo onda idemo dalje sa pitalicama, a to je da vidim za ovih 40% više manje je koji ste to oblike krađe do sada vidjeli ili čuli ili bili u kontaktu s njima, pa jeste li do sada čuli za nešto što zovemo spam? Ovaj dio će biti malo interaktivan, želim čuti i vas, da vidim koliko ste upoznati sa nekim ovim najčešćim dijelovima i najčešćim vrstama kaznenih dijela na internetu što se tiče krađa, prijevara i sl. Evo vas 90% je reklo da naravno da ste čuli za spam. Jako bih volio čuti o vas 10% koji nemate problema sa spamom. Ja mislim da vam i zavidimo. Znači spam, razgovarat ćemo o tome, ali to je upravo ova neželjena pošta koju često dobivamo. Pa idemo dalje. Jeste li do sada čuli za phishing?
Vas 80% gotovo reklo je da ste čuli za phishing. Vas petina, vas 20% reklo je da niste čuli za njega. Evo, detaljnije ćemo ga onda obraditi. Jeste li čuli onda za naš treći pojam, a to je hoax, odnosno lažne poruke? Vas 67% reklo je da ste čuli ili da ste upoznati sa lažnim porukama, sa hoaxom. Vas 33% reklo je da niste do sada čuli za ovaj pojam. Evo, hvala vam. I naše zadnje pitanje je jeste li do sada čuli za malware program? Vas, evo, 60% reklo je da je i 40% da nije. Evo, hvala vam što ste odgovorili na ova pitanja, to će jako koristiti upravo u ovom sljedećem dijelu predavanja, pa sada ću vas ja upoznati sa najčešćim elementima kako se na internetu čine kaznena djela, odnosno upravo ovaj dio vezano za krađe, za prijevare i korištenje osobnih podataka osoba i sa kojim se ciljem on čini. Pa dobro, započnemo prije svega sa spamom. Znači, što je spam? Vjerujem da to svi znate ili bar velika većina vas. Znači, neželjena pošta ili spam je sav onaj suvišne poruke, suvišne mailovi koje dobivate, vjerujem, svakodnevno. Znači, putem maila, putem društvenih mreža, i to smatramo da je neželjena pošta s nekom namjerom. Znači, spam se šalje, nam puno već ima filtere na mailu koji automatski prepoznaje slične sadržaje i šalje ih automatski u spam, ali oni imaju neku namjeru. Znači, namjera može biti ili da žele napraviti phishing napad na vas, što ćemo objasniti kasnije, dakle doći do vaših podataka i prikupiti ih. Može biti spam sa ciljem dijeljenja nekog propagandnog sadržaja, neke promocije, nekih informacija koje možda mogu, a i ne moraju biti točne. Slanje zlonamjernih poveznica, znači poveznica u kojima onda možete doći do dodatnih problema ako kliknete na njih jer vam uzimaju podatke ili zato što vam stavljaju nekakve programe na vaše računalo ili na mobitel, ovisi čime otvorite. Znači, primjeri spama, odnosno neželjene pošte, mislim, to i sami znate, su, na primjer, kupovina proizvoda, nuđenje raznih usluga, poveznica na lažne stranice poznatih brendova. Znači, nije problem kada ste se vi sami prijavili da dobivate informacije i podatke od njih, već kada to neželjeno dobivate ili svakodnevno ili u prevelikim količinama i bude zamorno i na taj način dobivanjem velike količine spama, jako puno neželjene pošte, jako puno takve pošte koje možda niti ne prepoznajemo na početku da su spam, koja se umiješa sa nekim stvarnim bitnim poštama, može dovesti do povećanog rizika da ćemo u buduće pogrešno kliknuti i nećemo prepoznati neki spam i da zbog toga postajemo žrtve. Dalje ćemo onda preći na hoax, odnosno na lažnu poštu, koja je slična kao spam, ali ima drugačiji cilj. Znači, hoax je poruka elektroničke pošte sa neistinitim sadržajem. Ideja hoaxa je prije svega zastrašiti ili dezinformirati primatelja takve poruke. Uh, Ono što je specifično za hoax je da ne mora uvijek biti zlonamjerna u smislu sama lažna pošta ne mora
sama po sebi nositi nekakve dodatne probleme za osobu koja je primi, ukoliko ne povjeruje ili ne prepozna da se radi o hoaxu. Um, Znači, motivacija može biti vrlo raznolika. Može biti da sami pošiljatelji vide koliko daleka ta poruka može otići, koliko dugo ona može postojati i koliko će dugo širiti se među različitim ljudima. Može biti nekakvo zatvaranje korisnika, znači da oni izgube pristup nečemu ili da odustanu od nečega ako su to znači dezinformacije ili da unište ugled neke organizacije, tvrtke ili pojedinca. Primjer hoaxa mogu biti lažne izjave nekih korporacija, nekih voditelja banaka, kompanija, mogu biti i samo zastrašujuće poruke sadržaja koji vas optužuju za nešto. Ili informacije o tome da je nešto opasno, otrovno, ugrožavajuće za samu osobu i ideja hoaxa je da i same osobe koje prime i ne prepoznaju da se radi o lažnoj pošti sa željom pomoći svojim bližnjima i prijateljima šalju te poruke dalje. Znači, hoax se ne širi samo temeljem nekakvih velikih napada ili krađi i slično, već i same osobe koje su dobile takvu poruku, ako nasjednu na nju mogu još slati dalje i time dodatno proširiti neku neistinitu ili opasnu informaciju ili dodatno zastrašiti velik broj ljudi. Primjeri takvih lažnih pošti mogu biti o štetnim programima, na primjer pretvaraju se da vas zovu ili šalju vam mail iz Microsoft Office-a i kažu da vaš Word je opasan ili da će se uništiti ili da ga morate sad posebno ići plaćati i slično, ili da vaš Word možda dijeli podatke nekakve. Lanci sreće i zarade su posebne kategorije, znači koje ciljaju upravo na nekakvu nespremnost, odnosno nesigurnost osoba koje dobivaju takve mailove. Znači, ako ne pošaljete ovaj mail, dogodit će vam se neka nesreća ili nešto loše će biti sa vašim bližnjima ili nećete dobiti novac. A zarada je slično tome, ali sa ciljem ako odgovorite na ovaj mail, mi ćemo vam pružiti, dati ćemo vam nešto, podijelite sa 3 prijatelja da biste povećali svoje šanse da dobijete, da osvojite nešto i na taj način zapravo dobivaju osobe da nastavljaju sve više i više slati ili označavati ljude i tako dobivaju sve veći broj ljudi koji sudjeluju u nečemu što je možda lažno ili neistinito. Lažni zahtjevi za pomoć, mislim da ste svi upoznati sa lažnim zahtjevima za pomoć. Najpoznatiji koji još od tamo početka 2000-ih se vjerojatno svi sjećaju, netko iz Nigerije traži određenu količinu novca i želi vam vratiti taj novac i udostručiti ga nakon par godina ako mu ga pošaljete. Lažni zahtjevi za pomoć se mogu odnositi i na neke dobrotvorne svrhe, na nekakve evente, promocije i slično u kojima treba im pomoć, a vi trebate samo informirati druge ljude, pomoći ili poslati nešto kako bi ostvarili to što je njima potrebno. Ono što je specifično je da hoax znači ne uništava sam računalo ili informacije samog primatelja, ali nekada znaju biti toliko dobro napravljeni da sami natjeraju osobe koje su primile i koje su dobile informaciju mogu uništiti svoje podatke ili računalo. Nakon toga imamo još lažne peticije. To su poruke različitih sadržaja koje pozivaju na sakupljanje potpisa za nešto što je posebno važno, kako bi drugi korisnici mogli isto tako dati podršku, pa vas zovu da šaljete takve informacije dalje. Mogu biti neka izmišljena ili istinita tema i potpuno je neovisno o tome
najčešće krivotvore samog autora neke stvarne peticije i cilj je zapravo samo dobivanje nekakve pažnje. Ili dobivanje e-mailova koje će onda koristiti za daljnje spamove ili napad na te osobe koje su potpisale lažne peticije. I na kraju imamo ovu kompromitirajuću poštu koja se odnosi upravo na hoaxove, odnosno poštu koja se šalje sa ciljem narušavanja ugleda određenih organizacija ili osoba. Znači koja šalje lažne ili nekako potpuno iskrivljene, iz konteksta izvučene informacije o određenoj tvrtki, o određenoj udruzi, o određenoj osobi i cilj joj je samo narušavanje nečijeg ugleda. Ti se navodi zapravo tjeraju primatelje koji možda ne znaju ili nisu dobro informirani o tome da povjeruju u njih i da upozore druge osobe. I često se traži upravo bojkotiranje ili izbjegavanje te osobe, organizacije ili institucije i na taj način se može stvarati i velika financijska veliki financijski pritisak na te osobe ili kompanije. I tako nešto može se smatrati zapravo ozbiljnim kaznenim djelom ukoliko zaista i dovede do posljedica. Kako izbjeći ove dvije vrste, spam i hoax, kako prepoznati, kako znati i kako reagirati u slučaju da ih dobijemo. Znači, spam, možemo imati spam filter koji je najbolji na svijetu, možda će propustiti neki određeni mail, pa onda dobijemo email adresu koja nam je sumnjiva ili je ne prepoznajemo. Znači, ono što bi bilo dobro da nikada ne stavljamo javno naše email adrese na internet ili na društvene mreže, pogotovo ako je nešto naše osobno ili ako pristupamo tim email adresama sa lokacija koje imaju osjetljive osobne podatke. Koristiti različite email adrese za različite namjene, za one koje vjerujemo i za one koje su puno otvorenije za javnost. Možemo imati neki manje važan, manje povezan email. Ne odgovarati na mailove za koje znamo da smo spam, jer time dajemo informaciju da smo aktivni i potičemo zapravo slanje novih, ponovnih, možda sofisticiranijih spam poruka. Blokirati email adrese s kojima dobivate spam poruke i ne prosljeđivati poruke za koje nismo sigurni od koga dolaze i koja je njihova svrha. Dakle, uvijek biti oprezan i paziti kome dajemo naše kontakte, gdje ga ostavljamo i imamo li na tom mailu nekakav pristup važnim osobnim podacima. Dalje ćemo preći na phishing. Phishing je najznačajniji, rekao bih, najčešći oblik krađe osobnih podataka i nekako je ljudima i dosta blizak, sa vremenom dosta razumiju o čemu se točno phishing radi. Znači, ova vrsta phishing na hrvatskom zapravo i nemamo neki prijevod, dolazi od engleskog phishing koji se malo drugačije piše i znači vrste prijevare u kojima napadač ili lažnim predstavljanjem ili nekim naizgled legitimnim zahtjevom traži od žrtve nekakvu korist za sebe osobno i ima za cilj uzeti osobne podatke te osobe, bilo da su to osobni podaci, financijski podaci ili neki drugi, ili zapravo na taj način uzeti podatke kako bi mogli pretvarati se da je ta druga osoba. Znači, riječ je o kaznenome djelu, naravno lažno predstavljanje i uzimanje osobnih podataka je kazneno djelo i oni mogu koristiti različite vrste manipulacije ili ono što se često naziva nekakvi socijalni inženjering, odnosno društvena manipulacija tom osobom kako bi pokušali dobiti relevantne informacije. Bilo da su to imena, lozinke, nekakvi podaci s kreditnih kartica, bilo da su to kontakti nekih drugih bliskih osoba ili kako bi ostvarili konkretnu financijsku dobit.
E, Kada govorimo o phishingu, znači primjeri phishinga su zahtjevi za dijeljenje osobnih podataka, znači nekakve zlonamjerne poveznice, nešto što e, nam pokušava uzeti podatke, na primjer otvara vam lažnu stranicu banke ili otvara vam lažnu stranicu nekog servisa kojeg koristite ili dobivate poruke, na primjer, što je sada bilo dosta aktivno od Hrvatske pošte, na primjer, da vas čeka neki paket i da uplatite neki novac koji trebate kako biste vi taj paket primili. To su sve oblici phishinga kojima se želi doći do vaših osobnih podataka. Isto tako mogu se ne samo biti na nekim lažnim stranicama, oni se mogu pojavljivati i na redovnim stranicama kojima inače vjerujemo sa nekakvim skočnim prozorima ili pop-up prozorima, znači u kojem vi koristite i iskoči vam prozor koji kažete, a da biste nastavili morate ponovo unijeti vaš email i vašu lozinku ili vas traže, molim vas potvrdite vašu email adresu, kliknite ovdje i vodi vas negdje na neku nesigurnu lokaciju gdje mogu onda pratiti što vi radite. Isto tako, postoji i nešto novija vrsta phishinga, a to je preotimanje otvorenih kartica. Znači, vjerujem da ja prvi kao i većina vas, kada koristite se računalom, imate puno ili više od nekoliko otvorenih kartica u svojem pregledniku i tab nabbing ili preotimanje otvorenih kartica znači da se pojedina ta kartica može prebaciti u nekakvu lažnu, znači promijeni se, kopira se stranica kako bi izgledala, ali je zapravo lažnog sadržaja i na taj način pokušavaju doći do informacija o vama i zapravo ovisi o tome da vi ne pazite što točno imate otvoreno. Cilj phishinga generalno je uzeti osobne podatke, novac, dobiti pristup drugim kontaktima i može se, znači, jako je širok, jako je općenit pojam. I koristi se u ilegalne svrhe. Pa evo, budući da je phishing toliko zastupljen i toliko raznolik zapravo među pojedinim vrstama, kako generalno izbjeći phishing, što napraviti, kako se možemo zaštititi ili kako možemo zaštititi osobe do kojih je nama stalo. Znači, isto kao i ranije, ne odgovarajte na elektroničke poruke koje traže neke vaše osobne podatke. Znači, ako vi niste 100% sigurni da je to što je vama iskočilo dio te stranice, ako niste sigurni da je to zaista vaša banka, ako niste zaista sigurni da je to kontakt Hrvatske pošte ili bilo koje službe za dostavu koju inače koristite, ne ispunjavajte osobne podatke u njih. Ukoliko dobivate nekakve poveznice koje su sumnjive ili izgledaju čudno ili ih osoba ne želi napisati u potpunosti, nego vam stavi, ne znam, PZS i onda u zagradu točku i onda opet ostatak email adrese. Može se, znači da ne možete samo kliknuti jer takve prepoznaje kao spam ili phishing, nego da sami morate utipkati u preglednik. To su zaista opasne situacije u kojima možete ostati bez kontrole nad svojim računalom, bez svojih podataka, bez svojih dokumenata. Uvijek treba provjeravati znači stranicu na koju odlazite, na primjer neko će vam staviti stranicu nije Facebook sa K na kraju, nego Facebook C sa C na kraju, iako vi zaista ne pazite i ne primijetite, a to je lažna stranica koja je napravljena i unesete svoje podatke unutra, vi ste možda dali svoju lozinku, svoj email, svoje ime, prezime, možda čak adresu gdje živite, ili još gore, znači i karticu koja je povezana sa time i slično. Zato je jako važno provjeriti da stranice koje posjećujemo su legitimne
i da ne pokušavaju nas prevariti, na primjer, ili zamjenom nekog slova ili zamjenom nekog slova u broj, dodavanjem jednog slova i slično. Kada se koristimo internetom, moramo inače koristiti dobre lozinke, što raznolikije, pardon, i dobro je imati i mijenjati ih relativno redovito, ne sad toliko često da si ih morate sami zapisati negdje, jer to negira samu svrhu dobre lozinke, ali dovoljno često da se ne ostavlja mogućnost napada sa nekih starijih računa. Redovno ažuriranje sustava koje koristite, znači sigurnosnih sustava, smanjuje vjerojatnost napada, jer moderni sustavi sve bolje i detaljnije prepoznaju phishing napade. Ukoliko ne radite ažuriranja redovito, sve je vjerojatnije da ćete negdje dobiti neprimjerene sadržaje, poruke koje pokušavaju od vas ukrasti podatke, pa je važno i brinuti se pogotovo za osobe koje možda nemaju naviku upravo tog ažuriranja, updatanja svojih sustava, da to učine što redovitije ili to vi učinite umjesto njih ukoliko želite im pomoći. Evo, napravili ste sve od toga i svejedno postanete žrtva phishinga. Netko svejedno dođe do nekih vaših podataka, svejedno vam uzme neku lozinku, svejedno dođe do vaše bankovne kartice. Što učiniti u takvom slučaju? Što ako se već nešto dogodilo? Znači, ono što uvijek možete učiniti je čim smatrate da postoji opasnost da ste žrtva phishinga i da su vam uzeli neke podatke, vi možete odmah što prije izmijeniti šifre za vaše aplikacije i društvene mreže, korisničke račune i to koristeći neko drugo računalo ili uređaj. Na primjer, ako se phishing napad dogodi na vašem laptopu, vi možete otići na svoj mobitel i putem mobitela promijeniti sve šifre ili promijeniti email adrese ili bilo što drugo koje koristite za spajanje na neke druge sadržaje. Pogotovo znamo da je to opasno ukoliko se veže jedan račun sa drugim, sa trećim računom, pa sa četvrtim računom, nekako vam je sve na jednom mjestu i pristup tim podacima može biti vrlo opasan. Znači, uvijek skenirajte računalo za viruse i zlonamjerni sadržaj, te ukoliko ga pronađete, što prije ga uklonite. Svaku krađu ili prevaru vi možete i uvijek prijaviti policiji ili državnom odvjetništvu, pogotovo ako je već došlo do nekakvog gubitka ili prijeti mogućnost da ćete ostati bez nekih dokumenata, financija i slično. Ono što isto tako možete i što je preporučeno je obavijestiti organizaciju, odnosno banku i relevantne osobe o samom incidentu. Znači da je potencijalno došlo do phishing napada, do gubitka nekih osobnih podataka i da se tome shodno i postupa, znači da budu na oprezu ukoliko pokuša netko treći ili neka nepoznata osoba ili sa neke lokacije na koje se inače ne nalazite, pristupiti njihovim uslugama i ne znam, podići novac, doći do, pristupiti njihovim uslugama i slično. Isto tako tu prijavu o incidentu možete prijaviti nadležnim službama. U Hrvatskoj je to CERT, znači CERT.hr i njima možete informirati ih o tome da se dogodilo. Oni će isto tako pogledati što mogu učiniti vezano za samu situaciju, znači ili napraviti blacklist takvih adresa ili obavijestiti druge nadležne institucije o tome. Isto tako, APVG je međunarodni anti-phishing working grupa, znači to je na svjetskoj razini, odnosno krenulo je u Velikoj Britaniji, ali djeluje sada u svijetu, gdje možete informirati o tome da se nešto dogodilo i oni također poduzimaju
odnosno oni pokušavaju spriječiti da se sa istih takvih adresa ili sa isti taj počinitelj ne dođe ponovo do neke druge žrtve. Tako da evo možete uvijek učiniti to, iako ste vi možda bili žrtva, da spriječite da netko drugi postane žrtva kasnije. Treće o čemu razgovaramo su malveri ili zlonamjerni softveri. Znači, sigurno ste čuli za njih, pogotovo možda ne za ovaj naziv malware, ali za virus, za crv, za trojanski konj, za špijunski softver, gotovo sigurno jeste čuli. Znači, ova vrsta krađe podataka i slično je vezana za komunikaciju između ili sustava ili osoba. I to znači virusi, na primjer, svi znamo što su, da netko vam pošalje virus, vi kliknete na njega i on se instalira na vaše računalo, na vaš mobitel i dobije pristup nekim podacima. Može isto tako uzrokovati gašenje ili rušenje samoga kompjutera, a može biti i puno opasnije od toga. Ono što je opasno sa virusima je da vaše računalo, ukoliko bude preuzeto virusom, može u kontaktu sa počiniteljem činiti nova kaznena djela. Znači dobiti pristup vašoj listi kontakata ili vašem nekim odnosima koje imate gdje će poslati ponovo taj virus i napasti i druge osobe. Crv je sličan kao virus, ali ne dijeli se među ljudima, nego ga dijeli sama mreža, odnosno to je napad iznutra, odnosno prepoznavanje nekih neželjenih i nedovoljno sigurnih dijelova i napad na njih. Zatim imamo trojanskog konja. Trojanskog konja ste vjerojatno čuli, ako ništa iz grčke mitologije. Ideja je da je to zlonamjerni softver koji se lažno predstavlja kao neki koristan softver i onda kada se otvori može zablokirati cijelo računalo i tražiti otkupninu, odnosno tražiti da se osobi plati da bi se maknula kontrola nad kompjuterom. Špijunski softveri ili spyware je posebna vrsta znači malvera kojim se pokušava doći do informacije o tome što osoba radi na računalu. Ona može biti primjer praćenje toga što vi tipkate po tipkovnici, može biti direktno snimanje vaših ekrana, može biti na primjer praćenje toga po kojim se sve stranicama krećete i na taj način dobivanja nekih osobnih podataka ili direktno snimanje vašeg ekrana. Znači oni za cilj imaju preuzimanje kontrole nad uređajem i podacima, prikupljanjem podataka ili iznuda za vraćanje istih samom vlasniku. Pa kako se zaštititi od njih? Kako biti sigurni da mi nećemo dobiti neki malware ili crva ili bilo što drugo, je uporaba prije svega antivirusnog softvera, znači redovita nadogradnja sustava i najkorištenijih aplikacija, znači to može biti sve od nekih aplikacije koje koristimo za komunikacije, tako i do nekih doslovno najčešćih, Microsoft Word, Excel i slično. Redovita izrada rezervnih kopija podataka, od kojih se i barem jedna nalazi negdje što nije na računalu, znači ili na cloudu, znači negdje na drive-u, na internetu ili da bude spremljena na neku zasebnu lokaciju kao što je disk ili drugo računalo. Uključenje vatrozida ili firewalla, kako što češće ga znamo, kako bi se zaštitili od napada koje ne očekujemo i ukoliko i dobijemo neki virus, zatražiti pomoć od nekoga kome vjerujemo. Ok, sada smo prošli neke ove najčešća kaznena djela koja se tiču prevara, koja se tiču krađa i oduzimanja identiteta osoba na internetu. Pa je onda sad ovo moje pitanje, opet možete u chat napisati, tko smatrate da su najranjivije skupine, tko su najvjerojatnije žrtve
kaznenih djela na internetu? Po vašim iskustvima ili po vašem znanju? Evo, opet nema točnih, netočnih odgovora. Ovo su vaša iskustva, znanja, pa volio bih čuti tko su to. Jesu li to djece, jesu li to odrasli, jesu li to stručnjaci, visoko obrazovane osobe, starije osobe, o kome se ovdje radi? Evo, hvala vam. Vidim, aktivni ste, to mi puno znači. Starije osobe, tako je, starije osobe, starije životne dobi, djeca i starije osobe, tako je. Jako dobro ste to prepoznali, to upravo i jesu dvije najranjivije skupine za doživjeti kaznena djela putem interneta. Mi ćemo se prvo obratiti na starije osobe. Za djecu je specifično da za njih treba često nadzor dodatan na internetu i teško je nekako govoriti o pomoći djeci osim da se razgovara sa njima i da im se ukazuje i da ih se educira u tome. Za starije osobe je specifično da oni imaju ili slabije poznavanje tehnologije uh, ili i znaju tehnologiju, ali su vjerojatni kliknuti na stvari koje su im poslane. Znači, vide nešto, ne znaju od koga i svejedno otvore zato što niti ne računaju sa tim da bi moglo biti lažno ili opasno. Dodatni rizici su što sa vremenom znači sve više i više starijih osoba počinje koristiti internet. Danas su starije osobe, pogotovo u Republici Hrvatskoj, najbrže rastuća populacija i sve više i više je starijih osoba koje koriste internet ili društvene mreže i time se izlažu vjerojatnosti ovakvog napada ili gubitka osobnih podataka. Oni su isto tako češće socijalno izolirani. Znači, ili su sami, usamljeni su, možda nemaju prijatelja, neki možda nemaju supružnika i nekakve veze, odnosno odnose, interakciju upravo traže putem interneta. Bilo to najčešće putem društvenih mreža, ali mogu i na neki drugi način. Isto tako, starije osobe su posebno u riziku zato što je neka slika ili percepcija da starije osobe često imaju i nekakvu ušteđevinu, imaju nekakav novac kojeg imaju pristup, kojeg oni pod navodnicima ne koriste. Naravno da ga koriste, to je njihovo i treba im, ali eto, znači imaju nekakav pristup većoj količini financija koja se onda može iskoristiti. Sve ovo, znači slabije poznavanje tehnologije i upravo ta činjenica da su izolirani dovode do toga da su oni manje vjerojatni da i prijave ukoliko jesu bili žrtve kaznenih djela na internetu. Ili zato što to ne prepoznaju, ili zato što nisu svjesni toga, ili zato jednostavno što ih je sram i strah i osjećaju krivnju zbog toga što su oni napravili, znači oni krive sebe često i zbog toga niti ne žele prijaviti da su bili žrtve kaznenih djela. Upravo to je jedan od dijelova zašto postoji velika tamna brojka kriminaliteta na internetu. Znači, prema nekim istraživanjima čak 75 do 80% svih kaznenih djela, prevara, krađa i sličnih kaznenih djela koje se dogode putem interneta nikada nisu prijavljeni. I onda ako uzmemo u obzir da još određeni postotak populacije niti ne prepoznaje da jesu bili žrtve određenog kaznenog djela, onda možemo znati da se tu radi o zaista jednom velikom broju kaznenih djela. E, Znači, starije osobe i oblici prevare koje se često vežu za starije osobe su pretvaranje da su osobe koje kontaktiraju starije osobe članovi obitelji. Lažno se predstavljaju kao rođak, nečak, unuk, ma čak i kćer, možda neke osobe koje nisu dugo bile u kontaktu sa starijom osobom i one ih glume, igraju da su ta osoba
i traže nekakvu pomoć zato što se nalaze u teškoj financijskoj situaciji ili u nekoj iznenadnoj situaciji ili nestala im je kartica, bili su žrtva krađe pa im treba poslati novac ili dogodila se prometna nesreća ili bilo što drugo što izaziva i nekakve emocije i nekakvu potrebu da se starija osoba pobrine za člana obitelji. Slično tome, pretvaranje da su stari prijatelji ili kolege, možda neko s kim su išli u školu, s kim su radili na poslu i slično. Isto tako ih onda traže najčešće financije, novac, iznuđuju ih za nešto što su napravili. Isto slično vrsta prevare za starije osobe nažalost je pomaganje u dobrotvornim akcijama, znači kada se laže o tome da se održava određena vrsta uh, ne znam, prikupljanje novac za bolesno dijete, prikupljanje novca za pomoć žrtava bilo čega, raka, leukemije, nečeg trećeg i starije osobe iz neke dobrote, želje za pomoći i uplaćuju novac lažno zapravo na te račune. Isto tako, starije osobe često, kako ne koriste dovoljno tehnologiju, znaju dati svoje osobne podatke drugim osobama da one to učine umjesto njih. Na primjer, kupnja putem interneta u kojem oni predaju svoju kreditnu karticu, svoj m-banking ako ga imaju ili bilo što drugo i druga osoba onda aktivira taj račun na svojom mobitelu, na svojoj aplikaciji i onda kasnije može se pretvarati da je ta starija osoba na primjer u banci i imati pristup njihovim financijama i na taj način ih potkradati. Ili ovo što sam spomenuo, pristupni podaci na bankovni račun. Ono što je isto često, pogotovo kod osoba srednjih, starih godina, znači i osoba koje su same, je lažno predstavljanje da su neka osoba koja traži društvo, prijatelja, partnera nakon smrti svojeg voljenog i tako dalje i na taj način dobivaju povjerenje osobe i nakon nekog vremena kada su stekli povjerenje traže novac koji će im poslati. Bili ste spomenuli da su djeca posebno rizična za to da postanu žrtve kaznenih djela na internetu. Međutim, veliko britansko istraživanje iz 2014. je pokazalo da su starije osobe 2 puta vjerojatnije da postanu žrtve online prijevara od osoba koje su tinejdžeri, znači od 13 do 18 godina. Znači, kod mlađih osoba još uvijek postoji određena razina nepovjerenja ili sumnje u to. Kod starijih osoba, nažalost, to je rijeđa pojava i oni češće postaju žrtve kaznenih djela. Evo, već sam spomenuo neke od posljedica samih kaznenih djela i kako se te žrtve mogu osjećati. Znači, ono što je specifično i što se često događa jesu emocionalne reakcije bijesa, straha i tuge. Bijesa zato što su dopustili da se tako nešto dogodi, straha od posljedica koje će imati to što su oni podijelili neke svoje informacije ili što su dali neki kontakt i tuga što će oni sada napraviti i kako postupati dalje, gdje mogu dobiti nekakvu pomoć. Također, specifično su povećani osjećaj krivnje i odgovornosti i to ne samo kod starijih osoba, to je vezano za apsolutno sve osobe koje dožive ova slična kaznena djela. Znači, osjećaj vlastite odgovornosti ili zato što su vjerovali toj osobi ili zato kako su mogli nasjesti na neko, pa oni su pametni, oni su obrazovani, oni su uspješni, kako se tako nešto moglo dogoditi meni. Je osjećaj koji se vrlo često javlja kod samih osoba koje dožive online prijevare, krađe, iznude i slično. Žrtva možda ne razumije situaciju i ne razumije koliko je opasna određena situacija, pa krivi sebe jer smatra da je morala znati, da zna bolje, da je iskusnija od toga, ali se svejedno dogodilo ovo kazneno djelo.
Ono što je s druge strane bijesa, često se javlja osjećaj bespomoćnosti, neke potištenosti i nekog prihvaćanja da se ništa neće promijeniti, čak i da oni to nekome kažu, da nekome se povjere i zbog toga osobe ne žele pričati o tome što se dogodilo, ne žele priznati članovima obitelji, ne žele reći svojim bližnjima, ne žele prijaviti kazneno djelo. Specifičnost internet kriminaliteta je da se može dogoditi od bilo gdje u svijetu. Netko tko se nalazi u Indoneziji može prevariti nekoga tko se nalazi u Hrvatskoj i vjerojatnost da se to dozna je relativno mala. I taj dio dovodi do jednostavno nezainteresiranosti i dodatnog osjećaja krivnje i odgovornosti jer znaju da, na primjer, taj novac neće dobiti nazad. Ili se boje da su ugrozili svoju bližnju osobu. Ili putem mobitela su prevareni, dobili su nekakvu poruku i uplatili su novac tamo. Ili dobivali su puno spam poruka i nasjeli su na jednu. I budući da to ne prijavljuju, niti ne možemo, često ne dobivaju pomoć i podršku koja je njima potrebna. Odnosno, ne stupaju u kontakt sa organizacijama koje pružaju pomoć i podršku i ne vide nekakav cilj tog postupka, tog tijeka koji se događa možda kod drugih žrtava koji, ako ništa, imaju tu mogućnost prijaviti i doživjeti kraj nekog kaznenog postupka. Evo, za kraj ću vam zaista kratko, evo, jer smo točno na ovih sat i pol koje smo rekli, predstaviti iskustva MPC-a, znači spomenuti tko su naši pozivatelji. Već sam rekao na početku da nas mogu nazvati bilo koje žrtve, bilo koje kaznenog djela, svjedoci, njihovi članovi obitelji, iz cijele Republike Hrvatske. Ja sam izvadio podatke za ovo što smo i rekli da je neka najčešća vrsta kaznenog djela koje se prijavljuje, a da se događa putem interneta, putem računalnog sustava, a to je računalna prijevara. Znači u 2023. i prva 2 mjeseca, znači sada evo do kraja ovog mjeseca 2024. imali smo 15 poziva koje se odnose samo na računalnu prijevaru. To možda izgleda malo, ali to je vrlo drastično povećanje ove vrste kaznenog djela, odnosno ovog specifičnog kaznenog djela u odnosu na ranije. Znači MPC kako postoji već sada više od 10 godina i radili smo upravo tu statistiku koliko su se promijenili neki oblici kaznenih djela. Računalna prijevara je zapravo kazneno djelo koje se u prošlosti nije niti pojavljivalo na našoj liniji. Ono što možete vidjeti je zapravo da je od tih 15 poziva njih 8 bilo sa ženama, njih 7 su bili muškarci. Znači tu smo podjednako i zaista se događa i ženama i muškarcima i ne postoji neka značajna razlika. Izvadio sam i pozivatelje po dobi, znači od 15, 6 ih je bilo starih od 50 godina, znači u ovim starijim dobnim kategorijama, što su naše procjene starosti osoba koje nas zovu. Od ovih 15, njih 4 je bilo u ovoj našoj najmlađoj kategoriji s kojima razgovaramo, s obzirom da MPC radi sa punoljetnim osobama, ne razgovaramo sa djecom, onda i nemamo podatke o tome, ali pozivatelji ove najmlađe dobne kategorije bilo ih je 4, što opet dokazuje da kroz cijeli spektar dobi i bez obzira na obrazovanje i iskustvo ovo se kazneno djelo događa. I ono što je bilo posebno naglašeno jesu upravo emocije, krivnje i tuge. Znači osobe su često imale potrebu za ventiliranjem o tome koliko one nisu bile svjesne rizika u koje su se stavljale i koliko su zapravo iznenađene time što se nešto tako dogodilo njima. Znači, ovo zaista može događati se bilo kome i to nisu samo ljudi koji su neobrazovani, koji prvi puta dolaze u kontakt sa tehnologijama, već ima i zaista pozivatelja, evo i među našim pozivateljima, koji su bili zaista visoko obrazovani, koji su se i bavili financijama, koji su bili stručnjaci za računala, za tehnologije i slično i svejedno doživjeli ovakve vrste prevara. Prevare su bile
vrlo različite, raznolike od lažiranja postojanja određenog stana do lažne stranice, ne znam, nekih za registracije proizvoda do toga da su slali novac nekome tko vjeruju da im je partner, pa da će im vratiti nazad, pa nikad nisu ponovo dobili taj novac, i mnoge, mnoge druge. Evo, ja vam zahvaljujem svima na pažnji. Ispričat ćete što smo eto 3 minute produžili u odnosu na ovih 90 minuta koje smo rekli da će trajati predavanje, ali sada bih evo volio čuti i vas ako imate nekakva pitanja, nekakve nejasnoće ili nešto što želite još prokomentirati, evo pozivam vas da se uključite. Evo, Franjo, primili smo jedno pitanje, pa ako možeš odgovoriti. Je li slanje neželjenog sadržaja i poruka isto kazneno djelo i što učiniti u takvim slučajevima? Evo, hvala na tom pitanju. Da, znači bili smo spominjali često računalne sustave, ali da, slanje putem SMS-a, putem poruka je isto oblik računalnog kriminaliteta, odnosno kibernetičkog kriminaliteta i može spadati pod isto kazneno djelo. Znači u Hrvatskoj postoji inače agencija HAKOM koja se bavi upravo takvim neželjenim porukama, SMS-ima koje dobivamo i kada nastavljaju na nekakve liste gdje su promidžbe. Znači i takve se stvari mogu prijavljivati prvenstveno HAKOM-u, znači Hrvatskoj agenciji za telekomunikacije, i putem njih tražiti uklanjanje sa takvih lista i sprječavanje slanja takvih poruka. Ne znam, nadam se da sam i odgovorio na pitanje. Evo, ne znam ako nema više nikakvih pitanja. e, Ja bih vam onda još jednom svima zahvalio. Znači, ako vas zanima više o ovoj temi, zaista vam toplo preporučujem da potražite više informacija na stranici CERT-a, CERT.hr. Ima i odlične vodiče o tome što je sve online kaznena djela, kako se zaštititi od njih, kako prepoznati čak, na primjer, phishing, kako prepoznati neželjene poruke, kako izgleda, na primjer, onaj hoax u kojem lažno šalju, na primjer, poruku o tome da ste vi prijavljeni za neko kazneno djelo, za seksualno zlostavljanje djeteta, i zapravo na taj način se educirati i educirati druge osobe koje su vama bližnje, jer evo, znači jako je učestalo i sve češće i važno je da budemo sigurni na internetu. Ako nema zaista nikakvih pitanja, onda evo, hvala vam puno svima na sudjelovanju, na dolasku. Nadam se da vam je bilo korisno i zanimljivo. Mi kao MPC ćemo nastaviti sa našim ciklusom predavanja dalje u ožujku, a do tada vas onda lijepo sve pozdravljam. Hvala još jednom i doviđenja.